Tuzlanski kanton, koji bilježi i dalje visoku stopu smrtnosti od koronavirusa, još se protiv pandemije bori isključivo blagim mjerama. Cjepiva koja stižu u Tuzlanski kanton iz Kine prvi će primiti umirovljenici stariji od 75 godina. U Tuzli se pripremaju prostori za cijepljenje. Tako kako se bude povećavao ovaj broj vakcina, odnosno vakcinacija, tako ćemo mi koristiti i prostore mjesnih zajednica i na kraju, kada bude dovoljna količina vakcina, da se krene u onom zaista u pravom smislu riječi masovnu vakcinaciju, stavili smo na raspolaganje sportski centar, veliku dvoranu sportskog centra Medan. Svaka općina i grad moraju ispuniti kriterije da bi bili punkt za cijepljenje, jer imunizacija treba što prije započeti. Dolazi jedan kontingent vakcine kineskog proizvođača, oko 1790 vakcina za područje kantona, koje će biti distribuirane po domovima zdravlja. Istom vakcinom će se u nekim većim općinama nastaviti dalje vakcinacije prioritetnih grupa, negdje da još nisu svi zdravstveni radnici vakcinisani, a u manjim općinama gdje je to završeno, kreće se i ka vakcinaciji osoba 60 godina i više, s tim što se ide od starijih generacijskih dobi ka mlađim, znači 80, 70, 65, 60 godina. A danas su liječnici Univerzitetskog kliničkog centra Tuzla predstavili svoje smjernice liječenja teških pacijenata, koje se već primjenjuju u Univerzitetskom kliničkom centru Tuzla i koja je u ovom kantonu besplatna. Prihvaćena je i od Svjetske zdravstvene organizacije, pa je tim liječnika uputio smjernice Ministarstvu zdravstva da ovo postane jedinstvena metoda liječenja u cijelom kantonu. Radi se o tocilizumabu, kojeg mi primjenjujemo od avgusta prošle godine. U strogo kontrolisanim indikacijama upotrijebili smo ga dakle kod 18 pacijenata. Konzili je dakle formiran u avgustu i konzili se sastaje prema potrebi u zavisnosti od stanja pacijenata. Značajno je da je Zavod zdravstvenog osiguranja Ministarstva zdravstva da su prepoznali dakle potrebu za liječenjem ovog, dakle, i upotrebom ovog lijeka, i da je to odobreno, dakle, kao besplatno liječenje, da pacijent ne plaća troškove liječenja. No, osnovno je pitanje zašto Tuzlanski kanton i dalje bilježi najveću stopu smrtnosti. Danas je na području Tuzlanskog kantona preminulo 9 osoba. Mi možemo pretpostaviti u razmjeru mišljenja sa kolegama iz drugih centara da se tu radi o tim novim varijantama. Ta nova varijanta koja je dominanta ne samo kod nas, nego u čitavoj Europi, je ova britanska varijanta. Tihić ističe da bi se i druge varijante virusa, među kojima su južnoafrički i brazilski, mogle očekivati u Bosni i Hercegovini u nekom drugom valu. Stoga se ne može u Tuzlanskom kantonu govoriti o stabilizaciji epidemiološke situacije koja svakodnevno odnosi ljudske živote.